Dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. Sezona je vojnih parada. Prvo je Hrvatska imala svoju, onda Kina, a nedavno i Srbija. Stoga sam mislio da je ovo dobar trenutak da napravimo jedan pregled onoga što je Srbija u posljednje vrijeme nabavila i danas ima integrirano u svoje oružane snage, kao i mali pogled u budućnosti što se namjerava nabaviti. Odmah na početku bih zahvalio Dejanu iz Banja Luke, koji me kontaktirao i ponudio obilnu pomoć pri slaganju ovog videa. Hvala Dejane. U ovom videu nećemo dati presjek cijele vojske Srbije, već samo njenih najzanimljivijih dijelova, onih najmodernijih domaće proizvedenih sustava ili nedavno nabavljenih stranih sustava. Ako bude interesa, pojedini sustavi se mogu detaljnije obraditi u budućim videima. Možda najbolje da krenemo od brojnog stanja. Prema izvješću Military Balance 2024, vojska Srbije ima 28.150 pripadnika, od toga u kopnenoj vojsci 13.250 vojnika, u zrakoplovstvu i zračnoj obrani 5.100, 3.000 u komandi za obuku, 3.000 u žandarmeriji, 1.600 u gardi i ostatak u ostalim jedinicama. Što se tiče izdvajanja za obranu, ona u 2025. iznose 2,2 milijarde eura ili 2,54% BDP-a, odnosno oko 10% državnog proračuna. To su značajna izdvajanja, stoga mislim da je u redu da pogledamo što je Srbija sve dobila za taj novac. Podijelit ću ovaj video u 6 kategorija, to su oklopna tehnika, artiljerija, protuzrakoplovna obrana, zrakoplovstvo, bespilotne letjelice i elektronsko ratovanje. Pa krenimo! Što se oklopne tehnike tiče, u fokusu javnosti su tenkovi pristigli prije 4 godine, T-72 MS, te modernizacije tenka M84 pod oznakom M84 AS2. Trenutno je modernizirano oko 50 tenkova od ukupno 200 i nešto komada koliko Srbija ima. Što se tiče T-72 MS, njegova najveća vrlina je promatračko-nišanska sprava Sosna U, a što se tiče modernizacije tenka M84, može se uočiti da je montiran teški ERA oklop, nakon toga kupola zapovjednika izbačena i zamijenjena fiksnom sa periskopima koji mu pružaju mogućnost da promatra 360 stupnjeva. Klasičan protuzrakoplovni mitraljez je zamijenjen sa borbenom stanicom od kalibra 12,7 mm. Meteosenzor na tenku je premješten iza otvora nišanđije, na njemu se mogu uočiti signalizatori laserskog ozračenja. Promatračka sprava na tenku je ista kao na baznoj verziji tenka, DNNS-2 ili DNNS-2A. Tamo gdje je osnova tenk M84, na motoru je snaga podignuta sa 780 na 840 konjskih snaga, a tamo gdje je osnova M84A, nije došlo do povećanja snage sa baznih 1000 konjskih snaga. To znači da budući da tank sada teži 48,5 tona, da specifična snaga ne prelazi 13 kW po toni, što je za današnje pojmove malo premalo. Što se tiče vatrene moći, tank je dobio izraelsko podkalibarno streljivo, te programibilno trenutno fugasno streljivo domaće proizvodnje, te mogućnost djelovanja sa protuoklopnom raketom Reflex, koja se lansira iz topovske cijevi, a može dosegnuti čak 8 km. Također, na tenku se može vidjeti novi tip gusjenica. Najbrojnije borbeno vozilo pješaštva u vojsci Srbije je BVP M80 AB2. Korištena je baza BVP-a M80A, no zbog tankovog osnovnog oklopa, za razliku od tenka M84, nije bilo mogućnosti da se postavi eksplozivno-reaktivni oklop, ali oklopna zaštita je poboljšana dodavanjem oklopnih ploča. Postojeća kupola sa topom od 20 mm je zamijenjena sa daljinski upravljanom stanicom sa topom od 30 mm te spregnutim mitraljezom 7,62. Poboljšanja su prisutna i u mobilnosti, povećanjem sa 320 na 415 konjskih snaga u motoru, te poboljšanje u hodnom dijelu vozila. Osobito je zanimljivo oklopno vozilo Lazar 3, koje je u naoružanje vojske Srbije stupilo 2018. godine. Konstruiran je i proizvodi se u državnoj kompaniji za proizvodnju i promet oružja Jugoimport SDPR. Trenutno se u vojsci Srbije nalazi oko 50 vozila ovog tipa u nekoliko varijanti, a namjera je da se taj broj poveća u budućnosti. Vozilo u startu projektirano da svoje modularnosti može ispuniti više uloga na bojnom polju. Varijanta Lazar 3 ima ulogu oklopnog transportera, no može biti i sanitet ili lancer za vođene rakete Zemlja-Zemlja Alas, ili može pružati podršku pješaštvu sa daljinski upravljanom stanicom kalibra 7,62 mm ili 12,7. Uz 3 člana posade može prevesti i 9 vojnika. Varijanta Lazar 3M ispunjava ulogu borbenog vozila pješaštva i u toj varijanti može biti naoružano topom od 30 mm.
Taj top može biti ruski 2A42, koji se koristi na čitavoj porodici ruskih oklopnih vozila, no to može biti i domaći top kalibar 30 mm i srbijanske tvornice Zastav. U tom slučaju kapacitet se smanjuje za jednog čovjeka, tako da sad može prevoziti 8 vojnika. Lazar 3 posjeduje prozore sa neprobojnim staklom i puškarnice na bokovima, preko kojeg se može djelovati osobnim naoružanjem. No na varijanti Lazar 3M puškarnica i prozor su uklonjeni. Osnovni oklop vozila sa prednje strane je na razini Stanag 3+, dok je sa boka i zadnje strane Stanag 3. Protuminska zaštita je na razini 3A i 3B. No zahvaljujući svojoj modularnosti, teoretski može biti oklopljen do razine Stanag 5, iako je zanimljivo da u vojsci Srbije nije primijećena nikakva dodatna zaštita, čak ni na varijanti Lazar 3M. U upotrebi je još jedno oklopno vozilo domaće proizvodnje, borbeno oklopno vozilo Miloš. Trenutno se u naoružanju vojske Srbije nalazi oko 40 vozila ovog tipa. Vozilo može prevesti 8 vojnika u standardnoj verziji ili 10 vojnika u verziji Miloš 2. Što se tiče balističke zaštite i naoružanja, vozilo je također modularnog tipa, što znači da se mogu vrlo brzo zamijeniti oštećeni dijelovi. Od naoružanja na vozilo se mogu montirati razne borbene stanice kalibra 7.62, 12.7 ili 20 mm, protuzračni sustavi kratkog dometa, te razna optoelektronska ili radarska sredstva za promatranje terena ili zračnog prostora. Na kraju vrijedi spomenuti još jedan domaći proizvod, a to je MRAP M26x6. Proizvodi ga Zastava Tervo, a po namjeni to je transportno oklopno vozilo, namijenjeno za transport pješaštva u urbanim uvjetima, kao i blizu prve borbene linije. Posadu čine 2 člana, a može prevesti i do 10 vojnika. Osnovna balistička zaštita štiti od oklopnog zrna od 14,5 mm sa svih strana, a od naoružanja vozilo je za sada viđeno sa 2 tipa teških mitraljeza, 12,7 i 14,5 mm, smještenih u klasičnoj poluoklopljenoj kupoli. U vojsci Srbije trenutno je u upotrebi oko 30 komada. Što se tiče topništva, vrijedi spomenuti Noru B-52 M15. Srbija je jedna od rijetkih država koja je uspjela samostalno proizvesti samohodnu haubicu krupnog kalibra. Razvoj je započeo 90. godina na način da su se dijelovi klasične vučne haubice M36 od 130 mm podigli na šasiju kamiona FAP 2832, ispočetka bez automatskog punjača, ali s topom kalibra 155 ili 152 mm. Razvoj je doveo do samohodne haubice M15 kalibra 155 mm, koji se, ovisno o tome što kupac želi, može montirati na kamionske šasije MANA, KAMAZ ili FAP. Također je bitno napomenuti da se u verziji M15 posada nalazi u oklopljenoj kabini, koji štiti od streljačke vatre, šrapnela i ima protuminsku zaštitu. Ovisi koji se tip granate koristi, Nora B-52 može dobaciti do 41 km, a zbog automatskog sustava punjenja može gađati tehnikom različitih elevacija, što znači da u 20 sekundi ispali 3 granate koje na cilj stižu istovremeno. Održiva brzina paljbe je 6 granata u minuti. Ova haubica je uspješan izvozni proizvod, tako da su potpisani ugovori ili je već isporučeno oko 150 haubica Keniji, Mijanmaru, Bangladešu, Azerbajdžanu, Cipru, a spominje se i Alžir. U vojsci Srbije je uvedeno oko 30 komada u upotrebu, a najavljuju se i dodatne narudžbe, kao i uvođenje još moćnije samohodne haubice MGS-25 Aleksandar. Veliku pozornost izaziva i raketni sustav PULS, što je višecjevni raketni sustav modularnog tipa. Srbija je ove godine potpisala ugovor sa izraelskom kompanijom Elbit Systems vrijedan 335 milijuna eura za nabavku raketnog sustava PULS i bespilotne letjelice Hermes 900. Rakete koje se nabavljaju su rakete Extra dometa 150 km, te kvazibalističke rakete Predator Hawk dometa do 300 km. To znači da vojska Srbije može precizno napraviti udare daleko izvan svoje granice, odnosno da više nije potrebno zrakoplovstvo da bi se na taj način djelovalo. Na kraju spomenimo M77 Oganj, što je višecjevni raketni sustav zemlja-zemlja kalibra 128 mm, a uveden je u naoružanje još za vrijeme bivše Jugoslavije. Ima 32 lansirne cijevi i može djelovati do daljine od 20 km. U vojsci Srbije se nalazi oko 60 komada ovog oružja. Daljnjim razvojem u naoružanje je uveden sustav M18 Oganj, koji je poseban po tome što je modularan, dakle može zamijeniti lansirne kontejnere koji mogu sadržavati rakete kalibra 122, 128 mm ili rakete zemlja-zemlja Alas, koje su vođene optičkim kabelom i imaju domet od 25 km. Sustav se nalazi na platformi kamiona FAP 2234,
a posada je smještena u oklopljenu kabinu poput one na PVO sustavu Pasars. Nekad moćno i brojno srpsko zrakoplovstvo je palo na niske grane, no ubrzano se obnavlja posljednjih godina. Njegova osnova je MiG-29, koji je, kao što svi znamo, laki frontovski lovac, nabavljen još za vrijeme bivše Jugoslavije. Nabavljeno je 16 komada, od toga 14 MiG-29B i 2 komada MiG-29UB. Nakon ratova, sankcija, raspada više država u kojima su služili, stanje u lovačkom zrakoplovstvu je dovedeno do toga da umjesto da MiG-ovi 29 štite nebo nad Srbijom, to su činili lovački zrakoplovi MiG-21UM, koji čak nemaju niti radar. 2016. godina je prekretnica za srbijansko lovačko zrakoplovstvo. Kroz razne ugovore i na različite načine donirano je ukupno 10 zrakoplova MiG-29 u različitim varijantama, od 912AB, 913 i 951. Dogovoren je generalni remont već postojećih zrakoplova te proces modernizacije doniranih i postojećih na standard MiG-29 SM ili SM+, ovisi koga pitate. Od naoružanja, nakon modernizacije, MiG-29 mogu nositi široku paletu oružja zrak-zrak i zrak-zemlja, čime je od čistokrvnog lovačkog zrakoplova presretača, koji je imao vrlo ograničene mogućnosti djelovanja zrak-zemlja, postao pravi, moderni, višenamjenski borbeni zrakoplov. Za djelovanje zrak-zrak raspoložive su infracrveno navođene rakete kratkog dometa R-60MK i R-73E, rakete srednjeg dometa s aktivnim radarskim navođenjem R-77, dometa 80 km, te rakete srednjeg dometa sa poluaktivnim radarskim navođenjem R-27R1 i ER1, dometa 60 i 100 km, i naravno jednosjemni top kalibra 30 mm. Za djelovanje po ciljevima na zemlji, pored već postojećih nenavođenih bombi i raketa, modernizirani zrakoplovi mogu nositi navođene bombe KAB-500KR, rakete zrak-zemlja H-29T i protoradarske rakete H-31 koji imaju domet od čak 110 km. No budućnost srbijanskog zrakoplovstva svakako je zrakoplov Dassault Rafale. On je najskuplja vojna nabava u povijesti Srbije. Potpisan je ugovor vrijedan 2,7 milijardi eura za kupovinu 12 zrakoplova ovog tipa, obuku pilota i cjelokupnog zrakoplovno-tehničkog kadra, te nabavku naoružanja. Puna borbena spremnost se očekuje 2030. godine kad bi trebali zamijeniti MiG-ove 29 SM. Zrakoplovi su nabavljeni u najmodernijoj verziji F4,1. On ima novi AESA radar RBE-2AA, koji ima nove sposobnosti u odnosu na stariji PESA radar ili pasivni elektronski radar, kakav se koristi u Rafalima do verzije 4,1. Ovaj novi aktivni elektronski radar može pratiti pokretne ciljeve na površini zemlja ili mora, te ima daleko veću procesorsku snagu samog radara, što omogućuje veću rezoluciju radarske slike. Avion je napravljen da sudjeluje u sustavu digitalnog bojišta, te da dijeli i prima informacije. To dijeljenje informacija omogućava pilotu stvaranje bolje i detaljnije taktičke i strateške slike bojišnice. Također je poboljšan i sustav za infracrveno otkrivanje i praćenje ciljeva u zraku, koji je vrlo koristan u borbi sa zrakoplovima sa stealth tehnologijom. Čak i poboljšan radar ima upitne sposobnosti otkrivanja, a osobito zahvata cilja stealth zrakoplova, a tu infracrveni sustav, koji traži emisije motora, može biti od velike koristi. Verzija F4,1 ima i sustav spektra za samozaštitu zrakoplova i elektronsko djelovanje, te sposobnost za fuzijom senzora otkrije radarska zračenja, bilo iz zraka ili sa kopna ili mora, što mu omogućuje da precizno odredi lokaciju iz koje radarski signal dolazi. Od naoružanja zrak-zrak neće biti moguće dobiti raketu Meteor, ali su to rakete Mika u infracrvenoj i radarskoj verziji, te također i nove rakete Mika NG ili New Generation. Mika NG ima znatno povećan domet koji sad iznosi preko 100 km, ima novi dual impuls raketni motor koji u završnoj fazi leta prije udara u cilj daje raketi dodatnu energiju, čime se smanjuje mogućnost da cilj izbjegne pogodak. Što se tiče naoružanja zrak-zemlja, teško je očekivati da će biti isporučene krstareće rakete Scalp EG, no zato su tu razne vođene i nevođene bombe, a također srpska strana izrazila želju da se u sklopu ugovora integrira i domaće vođeno oružje, što je matična kompanija i prihvatila. Uz velika ulaganja u lovačko zrakoplovstvo, tu su i ulaganja u obnovu helikopterske flote. Nabavljeni su novi srednji višenamjenski helikopteri Mi-17 V5 i to 5 komada, a naručen je i borbeni helikopter Mi-35M, no samo 4 komada su stigla prije početka rata u Ukrajini.
Budući da je buduća isporuka neizvjesna, sa Cipra su kupljeni Mi-35P. Nakon toga 2021. naručen je Airbus H145M, isporučeno je ukupno 15 komada, od kojih je 13 u paketu H-Force 3, što omogućava integraciju vođenog i nevođenog naoružanja zrak-zemlja, dok su preostala dva u varijanti za borbeno traganje i spašavanje te prijevoz VIP ličnosti. Što se transportnog zrakoplovstva tiče, Srbija može računati na 3 srednja transportna zrakoplova, 2 Kasa C-295 i 1 An-26, te jedan laki transportni zrakoplov An-2. Što se tiče protuzrakoplovne obrane, ona je vjerojatno najnesrazmjerniji rod vojske Srbije, gledajući s aspekta moći ostatka oružanih snaga te ekonomske moći zemlje. Kad se pogleda ovaj rod vojske, djeluje kao da je nabavku vršio vojni entuzijast, kojem je država dala odriješene ruke da ispuni sve što želi. Uz izuzetak sustava velikog dometa, koji trenutno nisu u naoružanju, ali se govori o njihovoj nabavci, konkretno sustavu HQ-9B, s obzirom na brojnost i kvalitetu, riječ je o jednom od jačih protuzrakoplovnih sustava na starom kontinentu. Ovaj integrirani sustav zračne obrane je vrlo dobro ešaloniran po visini i po daljini djelovanja te mogućnosti nadzora zračnog prostora. Njegova osnova je raketni sustav FK-3, koja je izvozna varijanta kineskog sustava HQ-22. Radi se o sustavu srednjeg dometa sa vrućim lansiranjem, što znači da se raketa pali još u lansirnim kontejnerima. Srbija je 22. godine dobila prvu bateriju ovog sustava, a naknadno su stigle još 2 baterije. Sustav može djelovati 27 km po visini i na udaljenosti od 100 km horizontalno. Može odjednom pratiti do 40 ciljeva, istovremeno djelovati na njih 6 i na svaki od njih može navoditi po 2 rakete. HQ-17AE je sustav kratkog dometa. Srbija je naručila 4 baterije ovog sustava 23. godine i za sada se zna da su 2 isporučena. Radi se o kineskoj kopiji ruskog sustava Tor M1 s performansama na razini Tor M2U. Visina djelovanja je 8 km, a udaljenost do 15 km. Može gađati više meta odjednom, 4 istovremeno sa 4 rakete i to dok se vozilo kreće brzinom od 25 km/h. Nadalje, tu je Pantsir S1. 20. godine u Srbiji je isporučena 1 baterija ovog sustava kratkog dometa, odnosno ukupno 6 oružja. Zbog početka rata u Ukrajini daljnja isporuka nije bila moguća, zbog čega je Srbija i nabavila HQ-17AE. Osim raketnog naoružanja, 12 raketa po jednom vozilu, ima i 2 topa visoke brzine paljbe kalibra 30 mm. Nadalje, tu je Pasars, samohodno artiljerijski raketni sustav domaće proizvodnje. Postavljen je na šasiju kamiona FAP 2026 sa oklopljenom kabinom. Artiljerijski dio naoružanja je protuzrakoplovni top Bofors kalibra 40 mm, a raketni rakete kratkog dometa Mistral ili Strela 2. Može djelovati samostalno, kao baterija, a može biti uvezan sa švedskim radarom Ericsson Giraffe za otkrivanje niskoletećih ciljeva i navođenje artiljerijske vatre. Na kraju imamo sustave Kub-M i S-125M Neva. Ovi sustavi već su ratovali jedan put i to u uvjetima neprijateljske prevlasti u zračnom prostoru. Dodatno su modernizirani kroz uvođenje TV pasivnog otkrivanja i mogućnosti zahvata i lansiranja bez uključivanja nišanskog radara. U odnosu na prethodno navedene sustave svakako zaostaju u brojnim svojim značajkama, osobito stacionarna Neva, no još uvijek predstavljaju značajan faktor odvraćanja, osobito kad se uzme u obzir njihova brojnost i ratno iskustvo jedinica, što potvrđuje i nedavna nabavka dodatnih sustava Kub od Mađarske. Treba spomenuti da Srbija posjeduje i nedavno nabavljene rakete kratkog dometa Mistral, da ima velik broj raketa Strela 2, Igla, te je u aktivnoj upotrebi sustav Strela 10M, dok je Strela 1M vraćena u rezervu, remontirana, te se na njoj i dalje vrši obuka posada i tehničkog kadra. To znači da se ovi sustavi mogu aktivirati u slučaju neposredne ratne opasnosti. Čuvene Prage su također vraćene u službu u malom broju, no uglavnom ne za korištenje u protuzračnoj obrani, već za podršku pješaštvu. Moderno bojište nemoguće je zamisliti bez dronova, a Srbija je i tu napravila određene nabavke. Moramo spomenuti dron Hermes 900, koji je isporučen uz raketne sustave Pulse. Radi se o bespilotnoj letjelici MALE ili Medium Altitude Long Endurance, srednja visina, duga izdržljivost. Može ostati u zraku do 36 sati i letjeti i do 1000 km daleko od svoje bazne stanice. Plafon leta je 9 km
i može ponijeti 350 kg optoelektronskih sredstava ili naoružanja zrak-zemlja. To mogu primjerice biti protuoklopne rakete Spike, koje se također mogu i ugraditi na helikopter H-145M u sklopu paketa H-Force 3. 2020. godine Srbija iz Kine nabavila 6 komada dronova CH-92A, a 2023. godine stigle su i bespilotne letjelice CH-95, iako nije poznato koliko komada. CH-92A je bespilotna letjelica koja se koristi prvenstveno za izviđanje, ali ima i mogućnost nošenja laserski vođenih raketa zrak-zemlja FT-8C dometa do 9 km. CH-95 je dvostruko veća od prethodnice, te ima mogućnost nošenja i do 4 rakete zrak-zemlja FT-8B dometa do 20 km. Pored izviđanja i djelovanja po ciljevima na zemlji, u podvjesnom kontejneru nosi opremu za elektronsko ometanje. Što se tiče domaće bespilotne letjelice Pegas, za nju se zna da je u sklopu ugovora o nabavci dogovoren i prijenos tehnologije sa CH-92A, što u praksi znači da će Pegas postati domaća kopija spomenute letjelice. Vojska Srbije tvrdi da je 12 komada Pegaza već uvedeno u upotrebu. Što se manjih dronova tiče, tu su Osica i Komarac. Osica je kamikaze dron, nastao od glave ručnog bacača M79 OSA, kalibra 90 mm, i tijela taktičke bespilotne letjelice domaće proizvodnje Vrabac. Može probiti do 500 mm homogenog čeličnog oklopa uz radijus djelovanja od 20 km. Komarac pak spada u kategoriju FPV dronova. Riječ je o klasičnom kvadrikopter tipu drona, kakav se koristi i u civilnom sektoru, a na koji je s donje strane obješena termobarična ili kumulativna granata. Domet ovog FPV drona je 20 km i može postići brzinu od 80 km/h, uz jako dobru sposobnost promjene pravca, što ga čini pogodnim za djelovanje pod točkastim ciljevima. Srbija je pored modernizacije protuzrakoplovnih sustava upotrebu uvela i sredstva za elektronsko ratovanje. Radi se o sustavima ruskog i domaćeg porijekla i zajedno s moderniziranom protuzračnom obranom čine višeslojni sustav za presretanje, ometanje i uništavanje većine mogućih napadačkih sredstava. Rusku osnovicu elektronskog ratovanja čine sustavi Krasuha-2, Krasuha-4 i Moskva-1. Krasuha-2 je sustav optimiziran za djelovanje u S-radarskom spektru od 2,3 do 3,7 GHz, koji tipično koriste AVAXi i slične platforme. Sposoban je detektirati takve emisije i slati poremećene povratne signale, što te platforme čini neupotrebljivima ako je signal ispravno moduliran. Usmjeren je na visoko leteće platforme i s dometom od 400 km može ometati čak i satelite u niskoj putanji. Krasuha-4 je pak sustav optimiziran za djelovanje u X i Q radarskom spektru od 13,4 do 17,7 GHz. Takve visokofrekventne radare koriste zrakoplovi, dronovi, kastareći projektili i slične platforme koje traže precizno navođenje, a koje Krasuha-4 remeti i čini neučinkovitima. Domet je nešto manji od često spomenutih 300 km, no zahvaljujući teleskopskom sustavu može djelovati protiv niskoletećih i kopnenih meta. Za ispomoć tim sustavima, kao i za generalnu detekciju radioprometa, tu je sustav Moskva-1. Radi se o pasivnom sustavu u 3 kamiona koji ne odašilja radiosignale poput prethodnih, nego otkriva protivničke radioemisije i te informacije prosljeđuje ostalim platformama, obično 2 prethodno spomenuta sustava. Može služiti kao njihov kontrolni centar, iako se obje krasuhe mogu koristiti samostalno. No Moskva-1 je osjetljivija i preciznija u određivanju vrste napadača, te tako služi kao multiplikator tih sustava. Također može djelovati samostalno, te tako pratiti napadača, a da on niti ne zna da je praćen. To može omogućiti sustavima protuzračne obrane da drže ugašene radare do trenutka dok im Moskva ne kaže da su u optimalnom položaju za obaranje cilja. Za lokalnu obranu od dronova, tu je sustav Repellent 1, koji ima domet od 30 km za detekciju, dok je neutraliziranje radiokomunikacije dronova moguće na nešto manjem dometu. Danas dronovi znaju koristiti optičke kabele da bi se obranili od ovakvih sustava. Dodatno, tu je i domaći sustav Vera, koji služi elektronskom izviđanju, odnosno presretanju i dekriptiranju radiokomunikacije. Dodatan sustav se sastoji od izraelskog RPS-42 radara, koji je kombiniran sa metačem Kobac. Montirani su na vozilu koje omogućuje nadzor zračnog prostora u svih 360 stupnjeva. Domet otkrivanja dronova je od 5 do 25 km ovisno o veličini drona, a ova integracija je ponovno domaći proizvod. Na kraju,
Iako je svaki od ovih komada opreme sam po sebi impresivan, postavlja se pitanje njihove integracije. Da li ruski ometač može slati podatke u kineski radar? Da li Rafale može pričati preko datalinka s ovim sustavima ili djeluje izolirano? Nažalost ne znam odgovor, a ako imate kakve informacije, slobodno ih napišite u komentar. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, ne zaboravite se pretplatiti da ne propustite buduće slične videe. Nadam se da se uskoro opet vidimo.